Ružno pače. Na jednoj farmi, sasvim u kutku ambara, izleglo se nekoliko pačića. Izlazili su iz svojih ljuski jedan za drugim, sve dok mama patka nije ugledala jednog od njih i strašno se iznenadila. Kako si ružno, dijete moje. I ostali pačići počeli su mu se rugati i zadirkivati ga, zato što je ružan. Pače se toliko razlikovalo od ostalih da mu nisu davali niti da jede s njima. Idi odavde, toliko si ružan da nam kvariš jelo. Nikoga nije volio. Baš sam ružan, reče u sebi pače dok se gledalo u vodi obližnjeg jezera. Gorko je zaplakalo. Kako ga niko nije razumio, pače odluči otići od kuće. Zaputilo se šumom da nađe neko usamljeno mjesto gdje mu se niko neće smijati. U šumi pače pronađe napuštenu kuću i tu je provelo cijelu zimu. Kad je granulo proljeće, pače je izašlo da malo prošeta. Stiglo je do jezera i tamo vidjelo lijepu i dostojanstvenu patku koja ga je odmah osvojila svojim prekrasnim izgledom. A kad je ušlo u vodu da je prati i ugledalo svoj lik na površini, kako li se samo iznenadilo. Ružno pače više nije bilo ni ružno, ni pače. Sada je to bio prelijepi labud. Shvatio je zašto se razlikovao od ostalih, od onih za koje je mislio da su mu braća. Labud i lijepa labudica su se uzeli i dobili puno isto tako lijepih labudića. Nikad više nije osjetio da je nesretan pored svojih.